pesma sve dela. Pesma dela. U gradskoj knjižnici Ante Kovačića održana je večer zavičajne baštine. Nisu imali struje kak mi denes. Mi denes imamo struju, ali nemamo petrolja. Bitno je to da smo se zestali, da smo se spominali. Tu je moja pajdašica jedna s kojom ketušim od malih nog i onda ta potreba da ljudima prenesemo jednostavnost koje smo živjeli, jedno siromaštvo, ali jedno bogatstvo koje bi trebalo na neki način prenijeti ljudima. Teško je, puka se, neimaština. Ma tako nam je dobro, tako nam je lijepo, tako smo zajedno, tako smo... Ma ne, nemam riječi kojima bi mogla izraziti tu ljepotu života koju mi sada imamo. Jer smo prošli puno toga, mi smo sad već ona generacija na odlasku. I sad kad se okreneš vidiš kako treba zahvaljivati za puno toga što smo baštinili i što smo živjeli. Živjeli smo tako kako jesmo, ali ta jedna ljepota, ta jedna vrednota života malo je ugrožena. Bio je ovo susret sjećanja dviju starih Zaprešićanki, neumorne Paule Ilić i Milice Ružić, njezine najbolje pajdašice. Dobro. I ja s njom čekam. Oko kaplicu. Toliko leti. Da. Bog te poživi. I tebe takaj. I sve vas. Živili. Stare Zaprešćanke evocirale su u spontanom razgovoru s posjetiteljima svoja sjećanja na Zaprešić, ljude i nekadašnju svakidašnjicu sa svim njezinim riječima te običajima. Njezin tata nije dal na dvorišću splahnjivati veš, jer bi došla voda v zenec i bi se zagadila. Ne, on je rajše krave zapregnul, nametale su se ove korita i sve kaj je trebalo ispirati i išli su prema škrijaču dole, prema Savišću i tam se onda pral veš prema tome. Visoka ekološka svijet bi rekli danas.